Dobar vam dan. Vrijeme je za našu središnju informativnu emisiju, a ovo su neke od tema koje vam donosimo u Dnevniku. Djelomičnu normalizaciju života u Račinovcima označilo je otvaranje privremenog mosta preko kanala u Savskoj ulici, pa stanovnici tog dijela mjesta više do svojih domova ne moraju ići čamcem. Hrvatska je dobila svoju prvu robnu burzu. Popis roba s kojima će se u početku trgovati obuhvaća u prvom redu poljoprivredne proizvode, a cijene će biti usklađene s europskim robnim burzama. Sve je spremno za veliki humanitarni koncert za stradale u poplavama. U dvorani Gradski vrt nastupit će 20 pojedinaca i bendova tamburaške glazbene scene. Koncert će izravno prenositi Osječka televizija. Ulaz besplatan. Gotovo 3 tjedna nakon što su zbog poplava morali iseliti iz svojih domova, mještani Račinovaca tek sada, kada se voda povukla, suočavaju se sa pravim razmjerima katastrofe. Mnoge od kuća dobile su oznaku ruševne građevine, a njihovi vlasnici postali su beskućnici. Djelomičnu normalizaciju života označilo je otvaranje privremenog mosta preko kanala u Savskoj ulici, pa stanovnici tog dijela mjesta više do svojih domova ne moraju ići čamcem. Oko 600 mještana Račinovaca moralo je zbog poplava napustiti svoje domove. Sada se polako vraćaju svojim kućama, sređuju i spašavaju ono što se spasiti može. No mnogi su dobili ovaj znak, znak opasnosti i znak ruševne građevine i nikada se više neće vratiti u svoje domove. Naime, mnoge kuće u Račinovcima srušene su do temelja, kao što se može vidjeti i u našoj neposrednoj blizini. Ručni rad na kapiji umjesto na obiteljskom stolu. Baka Marija iz Račinovaca ostala je bez svega. To je zlo da se živit ne more. Hoće srce da nam pukne. Jeste mislili da ćete nekad ovako nešto doći? Ne, Bože, sačuvaj. Nikada. No, staro smo doživjeli, a vakšta nikada. Marija je s mužem živjela od poljoprivrede. Ovog ljeta od toga živjeti neće moći. Sve zasijano. Kukuruzi su već bili ovoliki i prehranito. Soje imamo 6 jutara, 3 jutra kukuruza, 2,5 jutra imamo žita. I ona drugo ječma, jutro i po kokoli. Imamo voćnjak, imamo sve. A sad nemam, ali baš ništa. Marijin sin već danima čisti obiteljsku kuću. Dvorište je puno uništenog namještaja, poljoprivredni strojevi više ne rade. Voda je u kući bila i do 1,5 metra visine, podovi su strunili, zidovi i dalje vlažni. Račinovčani svoje domove sami raščišćavaju. Odluke ministara koje nisu popraćene logistikom dodatno otežavaju posao i kasnimo u radovima, kasnimo u svemu. Tako, čekamo, najveći problem, čekamo inspektore da nam dadu zeleno svjetlo da znamo šta ćemo raditi s ovim kućama. Da krenemo rušiti, da to mičemo, to smeće, da to na kraju ipak na nešto liči. Račinovčani smatraju da se cijeli proces mogao i ubrzati, no odluke se predugo čekaju. Komarca čekamo 10 dana, ne možemo disati. Tretiranje vode protiv zaraze nije prođeno. Nije ništa. Bitno da imamo šatorsko naselje velikih zapovjednika i ta stvar se otegla, okilavila i jednostavno, to je tako. Kuća s oznakom opasno sada nije za život, no Marija se želi što prije vratiti. U jednu kujnu kad budu čistili da nam taj zidove operu i dole i da metnemo betona i vratimo se makar dol metili šta da legnemo. Nikako da kuće. Ulice Račinovaca pune su smeća, mještani su ostali bez svega, a neki će ostati i bez krova nad glavom. Sve što smo 34 godine skupljali u roku sat vremena ošlo, sve, stoka, 31 svinče, pilići, kokoši, sve, nemamo ništa. Zidovi u Ljubicinoj kući su napukli. Od 1964. kuća je odoljevala zubu vremena. Nedavno je sve renovirano i u trenu se sve promijenilo. Za rušenje kuća. Nema više, gotovo, ni u što više, ne vjerujem, ni u što. Trenutno je ekipama na terenu na raspolaganju oko 300 isušivača vlage iz stambenih prostora. Obzirom bi s tim brojem isušivača proces isušivanja potrajao i 2 mjeseca, radi se na nabavi dodatnih uređaja. No ovim ljudima sve je to sporo. A šta ćemo dalje? Patit ćemo se, ali ja mislim da će biti sve gori. Već je bilo sirotinsko selo i ta rubna sela, a bit će još gore sigurno. A obećavaju nam, a šta će biti, to ćemo tek vidjeti. Iz Državne uprave za zaštitu i spašavanje pozvali su stanovništvo poplavljenih sela u Županjskoj Posavini da dođu do svojih kuća i sudjeluju u procjeni šteta, no oni već sada znaju rezultat procjene. Imamo 2 sina, ponekad su dolazili tu,
i oni postanari, mi nemamo ništa, beskućnici. Stanje na terenu provjerio je izvršni direktor Hrvatskog Crvenog križa koji se sastao s Vukovarsko-srijemskim županom i načelnicima poplavljenih općina. Ono što mi želimo je da se maksimizira učinak tih 55 miliona kuna koliko je prikupljeno do ovog trenutka na način da objedinimo neke poslove koje se na količinu može ostvariti bolja cijena u nabavci kreveta, madraca, jastuka, kućanskih aparata, podnih obloga i takvih stvari. Dogovorili smo novim uvjetima kako to nastaviti kvalitetan rad i Crveni križ, i općine i županija u uvjetima kada se pokuša normalizirati život na onim mjestima gdje je to moguće. Rad komisije, procjena šteta, dezinfekcije, povratak ljudi na svoja ognjišta. U Račinovcima trenutno nema vode, struja je uključena tek danas. Mještani Savske ulice zbog mosta koji je srušila poplava bili su odsječeni i do kuća išli čamce. Zahvaljujući Hrvatskoj vojsci danas je za promet otvoren pontonski most preko kanala Teča. Sada će se omogućiti da i u taj dio koji se još uvijek dijelom nalazi pod vodom uđu ekipe za sanaciju. Ovoj ćemo se temi vratiti još nešto kasnije u Dnevniku, a sada idemo u Osijek. Naime, Hrvatska je dobila svoju prvu robnu burzu. Sjedište joj se u Osijeku nalazi, odakle će se i obavljati sve transakcije. Popis roba s kojima će se u početku trgovati obuhvaća u prvom redu poljoprivredne proizvode, a cijene će biti usklađene sa cijenama europskih robnih burzi. Proizvođače treba privući činjenica kako će čak i prije sjetve moći potpisati ugovor, pa će moći napraviti kalkulaciju i vidjeti ima li smisla proizvodnja, kao što se to uostalom radi i u svim ostalim industrijama. U Osijeku je osnovana prva hrvatska robna burza. Lista roba kojom će se u početku trgovati su kukuruz, soja i pšenica, a s vremenom će se uvesti i plemeniti metali. Shodno tome, najviše će u početku trgovati poljoprivredni proizvođači, a očekuje se da će ih privući dvije ključne prednosti. Prvi ključni razlog je taj što će cijene, znači koje će biti, a posebno u ovom dijelu, oko žetve, znači biti usklađene i vrlo blizu cijenama europskih robnih burzi. A u drugom dijelu, znači što ćemo imati, znači terminske ugovore koji se namiruju fizički, što znači da će se prije same sjetve proizvođači će moći potpisati ugovor sa Osječkom robnom burzom koja će im garantirati cijene, znači na određeni termin i gdje će oni moći konačno napraviti kalkulaciju da li da ulaze u proizvodnju, s koliko će ulaziti u proizvodnju. Znači moći napraviti jednu kalkulaciju da li ima smisla proizvodnja jednostavno sa svim ostalim parametrima kao u ostalim industrijama. Znači u bilo kojoj industriji na tržištu je nemoguće da neko ulazi u investiciju i da radi, a da za godinu ili godinu i pol da zna cijenu ili neke osnovne uvjete. A to je velika stvar, pokazuje se i na odazivu zainteresiranih. Da je Osječka robna burza već i prepoznata među poljoprivrednim proizvođačima, potvrđuje i 10% udjel malih dioničara u vlasničkoj strukturi burze. Većinski vlasnik burze su Osječke vrijednosnice sa 65% udjela, te Ferropromet sa 25%. Nazočnima današnjem početku rada Osječke burze prezentirano je kako u praksi funkcionira trgovanje na burzi i koje su mu prednosti u odnosu na klasično tržišno poslovanje. Kad su u pitanju pšenica, kukuruz i soja, apsolutna je prednost mogućnost zaključivanja terminskog ugovora koji se mora namiriti fizički. Znači vi na tržištu danas predate u većini slučajeva svoju žitaricu silos pa još ne znate koja je cijena. Razlika je znači da vi godinu dana unaprijed znate koja je cijena, to je ključna razlika. Evo, trgovanja po sadašnjem principu i ovo preko Osječke robne burze. Osobito nam je drago da se ovo događa upravo u Osijeku kao središtu ove regije koja je naravno znana po poljoprivrednoj proizvodnji. Važno je zbog sigurnosti koju će naši poljoprivredni proizvođači ovom robnom burzom imati sudjelujući u njenom radu, uštede koje će imati u poslovanju, ali ne radi se samo o poljoprivrednim proizvodima, poznato nam je da su ovdje prisutne trgovine plemenitim metalima. Dakle, ovo nas ipak smješta na jednu svjetsku kartu velikih igrača. Dakle, Osijek
kao jedan mali igrač u toj priči, važno je da sudjeluje. Za sada se na osječkoj burzi trguje sa klasičnim spot ugovorima i terminskim ugovorima koji se moraju namiriti fizički. Barijera u širenju trgovanja s ostalim instrumentima za sad predstavlja zakon kojim tu u Hrvatskoj nisu regulirana područja. Ali kako je ovo prva robna burza u Hrvatskoj, za očekivati je da njezino postojanje potakne odgovorne na reguliranje te djelatnosti. Kad se to dogodi, moći će se trgovati i drugim izvedenim financijskim instrumentima, po čemu će osječka burza tada postati identična svim europskim i svjetskim burzama. 5. lipnja diljem kugle zemaljske obilježava se kao svjetski dan zaštite okoliša. Nakon što je Međunarodni dan planeta Zemlje pokvarila kiša na glavnom osječkom trgu, Dan zaštite okoliša po prekrasnom vremenu obilježen je na Trgu slobode. U organizaciji Unikoma i pod pokroviteljstvom grada u programu su sudjelovala djeca osječkih vrtića, a sve je proteklo uz obilje pjesme, plesa i zabavnih igara. Stvaranje društva bez otpada jedna je od najvažnijih misija svakog pojedinca, jer tek zajedničkim djelovanjem možemo zemlju sačuvati za buduće naraštaje, a poznato je da se svijest razvija od najranijih dana. Ne smijemo okolo bacati smeće da ne bi bio sav otpad i na okoliš. Zato je dan da ne umremo na zemlji. Prijete nam pritom različite vrste otpada. Staklo, papir, plastika i metal. Svaki otpad svoju kantu ima. Plave kante su za papir. Za papir. A žuta za plastiku. Cijeli program obilježavanja Svjetskog dana zaštite okoliša bio je okrenut upravo najmlađima. Unikom koristi svaku priliku, pa tako ove ekološke važne datume, da istakne važnost brige za okoliš i da istakne zapravo taj edukativni segment koji mi provodimo već dugi niz godina i kojima se zapravo dotičemo svih društvenih slojeva, ali ovdje smo stavili jedan poseban naglasak na one najmlađe, znači na djecu iz vrtića, jer smatramo da na njima svijet ostaje. Ples, druženje, osmjesi i nezaobilazne društvene igre uljepšale su prije podne na Trgu slobode. Jeste pobjednice? Da. Kak je, bilo teško složiti? Ne. A šta ste to slagali? Neki kontejner. Kontejner, plavi kontejner, a za šta je plavi kontejner? Za papir. Za edukaciju najmlađih odgovorni su i zaslužni roditelji, kao i djelatnici obrazovnih ustanova. Eko vrtić MAK cijelu godinu radi uz redovan program i eko program. Tako da smo eto sad u 6. mjesecu, najvažniji datum nam je 5. lipnja, obilježavanje Svjetskog dana zaštite okoliša. Puno razgovora, puno promatranja, puno raznih edukativnih aktivnosti i igrica koje provodimo. Ne čudi stoga što je Osijek jedan od najzelenijih gradova u Hrvatskoj. Osijek, sve ono što je dobivao Ekopatrole, Vjesnik 80. godina, 3 puta proglašen najzelenijim, najčišćim gradom ondašnje države. Mi nastavljamo trendove u Europskoj uniji, sve što je vezano za projekte iz fondova Europske unije, prekograničnu suradnju, ali i na naše najmlađe koji su nositelj razvoja i budućnosti ovoga grada. Grada koji u smislu zaštite okoliša velikim koracima grabi naprijed. Žute kante stižu do kraja mjeseca i u srpnju već krećemo sa dijeljenjem istih. Znači, to su kante za kolektivno stanovanje, za nepovratni dio plastike. Jer stvaranje cjelokupne slike grada i onako započinje u svakom domaćinstvu. Na srcu mi nek se zna Slavonija, Srijem i Baranja. Naziv je velikog humanitarnog koncerta koji je organiziran sa ciljem prikupljanja pomoći za stradale na poplavljenim područjima. Koncert će biti održan u osječkoj dvorani Gradski vrt u utorak 10. lipnja s početkom u 20:30. Ulaz će biti besplatan, a sredstva će se prikupljati pozivima na broj 060-9011. Koncert će izravno prenositi Osječka televizija i Gradski radio, te druge televizijske postaje, zahvaljujući kojima će biti pokrivena čitava Hrvatska. Već 3 tjedna građani Hrvatske svesrdno pomažu stradalima u poplavama 17. svibnja na području Županjske Posavine. Nakon koncerata u Zagrebu, Splitu i Rijeci i naš se grad priključuje. Naša nakana je bila da organiziramo ono što smo obećali, evo Žeci i ja, prije svega u našoj emisiji
Slavonsko-baranjsko i Srijemsko veselje kada se katastrofa dogodila, da ćemo gledati da tim ljudima pomognemo i naravno da će ta pomoć biti potrebna i nakon ovog koncerta. Bit će dugo vremena potrebno da se ono što se dogodilo tamo sanira i dovede u ono vrijeme kada je to bilo sve u redu. Na koncertu koji će biti održan u utorak 10. lipnja s početkom u 20:30 nastupit će 20 izvođača. Imali smo i, ajmo tako reći, onaj slatki problem s obzirom da je doista puno izvođača koji su htjeli nastupiti i dati svoj obol i pripomoći, no međutim nismo jednostavno mogli sve izvođače koji su nam se javili i koji evo i danas još uvijek zovu, pitaju da li treba, evo i mi smo tu na raspolaganju, jednostavno nismo mogli sve staviti jer se bojimo da bi trajalo predugačko i ovako ćemo imati dakle nekih 3-3,5 sata programa. Gazde najbolji hrvatski tamburaši Stjepan Jeršek, Štef, Viktorija Kulišić, Dženka, Ravnica, Slavonske Lole, Šima Jovanovac, Igor Delač samo su neka od imena koja će popuniti trosatni program. Kao i kompletna organizacija u onom tehničkom smislu i svemu ostalom, i izvođači su se odrekli svake vrste honorara za ovaj nastup, otkud dolazili iz Zagreba, Županje, Broda ili ne znam gdje, tako da to je jedan veliki doprinos. Naknade za korištenje dvorane odrekao se i grad Osijek, stoga su organizatori posebno zahvalili gradonačelniku Ivanu Vrkiću, ali i pokroviteljima Osječkoj pivovari, mesnicama Bođirkoviću, Matiškoj, Paradigmi, športskim objektima, Čarobnom timu. Odašiljači i veze potpuno su besplatno ustupili link preko kojega će koncert izravno prenositi Osječka televizija, ali i drugi mediji. To je Jabuka TV koja će cijeli koncert prenositi, Srce TV koja pokriva onaj međimurski i zagorski dio, TV Nova iz Pule pokriće cijelu Istru, TV Jadran iz Splita pokriće cijelu Dalmaciju i još 5 televizija koje će se povremeno uključivati, naravno zbog svojih programskih obveza nisu u mogućnosti prenositi cijeli koncert. Tehničku podršku i organizaciju na sebe je preuzela agencija Koncert, također bez ikakve naknade. Drago mi je što možemo sudjelovati u ovom prekrasnom glazbenom projektu humanitarnog tona koji ponovo senzibilizira ovu našu slavonsku i širu javnost koja je pokazala kako se reagira i u najgorim trenucima. Narod je pokazao da je zapravo on država i da jednostavno kada je loše može odraditi puno toga. Svi oni koji ne budu u utorak mogli doći na koncert moći će dakle pomoći svojim pozivom na 060-9011. Želimo pobuditi cijelu Hrvatsku da na broj telefona 060-9011 intenzivno zovemo tih 3,5-4 sata i da evo pomognemo na taj, prikupimo više. Naravno što više novca. Do 8. lipnja u Osijeku se po 34. put održava Osječko ljeto mladih. Riječ je o manifestaciji osječkih studenata koja se ove godine sastoji od glazbenog, kulturnog i sportskog programa. Otvorenje Osječkog ljeta mladih u prostorijama rektorata svojim dolaskom uveličali su predstavnici sveučilišta, grada i županije, a posebnosti ovogodišnje manifestacije humanitarni karakter. Viva ta akademija, viva profesores! Viva ta akademija, viva profesores! Stihovima međunarodne sveučilišne himne otvoreno je 34. Osječko ljeto mladih. Od srijede pa sve do nedjelje, tisuće studenata Osječkog sveučilišta, ali i zainteresiranih građana, imat će priliku u bogatom programu pronaći i nešto za sebe. Kroz 5 dana Osječkog ljeta mladih organizirana su 5 koncerata u dvorištu Vege, također umjetnički program u prostoru manježa, barutane i prostorije likovnog odsjeka Umjetničke akademije te sportski dio na srednjoškolskom igralištu. Osječko sveučilište danas broji 18.000 studenata, što je gotovo 1/5 svih žitelja grada Osijeka. Po tom prosjeku smo prvi u državi, a važnost visokog obrazovanja u razvoju grada nemjerljiva je komponenta. Osječko ljeto mladih je zaista jako značajni za ovo sveučilište, oni moraju imati odmak od nekih i drugih obveza. Ali je činjenica da oni mogu puno više, znači oni predstavljaju intelektualnu snagu ove cijele regije. Ovog trenutka radimo na pravilnicima koji će dopustiti puno više mobilnosti studenata, fleksibilnosti. Osječko ljeto mladih na neki način spoji visokog obrazovanja, kulturnih aktivnosti, promocije zdravog načina života i zabave.
Grad već godinama podržava manifestaciju ustupanjem raznih prostora, a ove godine i financijski s 10.000 kuna. Osječko ljeto mladih je nešto što naše studente veseli krajem svake akademske godine, dakle dok su one patnje oko ispita, studenti se malo razonode kroz koncerte i kulturne sadržaje i doista je to već jedna toliko duga tradicija, dakle tradicija starija od mene, ja mislim, tako da je bilo neupitno da će grad i ove godine podržati Osječko ljeto mladih. Ovogodišnje ljeto mladih, osim što će u odnosu na prethodna izdanja imati i sportski dio programa, posebno je još po nečemu. Nastavno na našu akciju koja je prije 3 tjedna završila, Osijek pomaže poplavljenim područjima, naravno da smo došli na ideju da i cijelo Osječko ljeto mladih bude humanitarnog karaktera. Većina, odnosno svi izvođači su se odrekli jednog dijela honorara ili cijelog honorara, također dio od prodaje ugostiteljskih usluga ide u humanitarne svrhe. Ispitni rokovi su pred vratima ili su već započeli, ali učenje nekako lakše padne ako ne pati društveni život. Osječko ljeto mladih već 34 godine itekako je dobrodošla izvannastavna aktivnost. 73 učenika 8. razreda, 29 osnovnih škola iz Osijeka ali i okolnih mjesta našlo se danas u hotelu Osijek kako bi saznali jesu li upravo on ili ona osječki najosmaš. Riječ je o sada već tradicionalnoj akciji Glasa Slavonije kojom se trude dodatno potaknuti osnovnoškolce na što bolji uspjeh u školi, ali i izvan nje. Najboljom je proglašena Marija Prekodravac iz osnovne škole Retvala. Iako bi netko pomislio da je činjenica da je svih 8 razreda prošla s uspjehom 5-0 dovoljna za osvajanje titule najosmaša, konkurencija je ipak bila puno jača. I sama dobitnica glavne nagrade uspjeh u školi stavlja na posljednje mjesto. Ja više volim ono što radim poslije škole, a to je dosta izvan nastavnih aktivnosti. To je ujedno i upoznavanje sa nastavnicima, ali i učenje više o nekom gradivu. Također idem u školu stranih jezika već dugo godina i tamo učim još 2 strana jezika, engleski i njemački, onako napredno. I treniram tenis već jako dugo vremena i time se jako ponosim jer to je moj ispušni ventil. Uza sve to Marija ima vremena i volontirati. Od 5. razreda je to krenulo sa našom dragom pedagoginjom koja me upoznala u sve to. Sada sam ja malo naprednija od njih, imam i neke prijatelje i to. I evo mogu se pohvaliti da početkom ovog ljeta ću moći volontirati u centru za mentalno oboljele odrasle osobe. Tako da time se jako veselim. Znači rad s ljudima. Prva selekcija odrađena je u školama, jer je svaki 8. razred trebao odabrati svog predstavnika. Ocjenjivački sud nije imao nimalo lak posao, jer ni ostali najosmaši nisu puno zaostajali za Marijom. Čitajući životopise, zapravo svi ovi učenici danas su zapravo najosmaši. Međutim, evo, neki su morali biti ipak nagrađeni, neki su morali biti nagrađeni. Žao me da nisu svi. Glas Slavonije želi poželiti zapravo da se ostvare njihove želje i snove. Zanimljivu poruku svim okupljenim osmašima uputio je i osječki gradonačelnik. Ne budemo li ulagali u mlade, nisam siguran da ćemo moći očekivati i razvoj i budućnost. I ono što mislim da je najvažnije kao poruka, želim mladima da što prije odrastu i da preuzmu vlast i moć jer smo i mi već sada potrošili budućnost. Budu li i generacije koje dolaze ovako uspješne, odlučne i samouvjerene kao ovi mladi ljudi koje smo danas vidjeli, mislimo da se za budućnost ne moramo bojati ni mi, a ni oni. Kraj radnog tjedna će proteći uz sunčano vrijeme i malu na kopnu mjestimice umjerenu na oblaku. U poslijepodnevnim satima postoji mala mogućnost za kišu ili kratkotrajne pljuskove s grmljavinom, ali će oborine biti lokalnog karaktera. U unutrašnjosti će vjetar biti slab u prvom dijelu dana sjevernih, zatim promjenjivih smjerova. Najniža jutarnja temperatura u kopnenim će se predjelima kretati od 10 do 16 Celzijevih. U najtoplijem dijelu dana na kopnu se očekuje do 27 Celzijevih stupnjeva u nizinama. To bi bilo sve za večeras. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.